JPP Čistoća radi 24 djelatnika, prosječna starosna dob je 50 godina. Djelatnost poduzeća po statutu, naravno osnovna djelatnost je prikupljanje i odvoz na deponiju komunalnog otpada, održavanje javnog prometa i zelenih površina, kao i ostali poslovi djelokruga poduzeća. Pa imate popis područja na kojima se prikuplja otpad. Trenutno imamo 3760 korisnika. Ovdje dalje imate tablicu u kojoj je prikazan mjesečno prikupljanje otpada u tonama. U 2018. godini smo na deponiju Uborak u Mostar odvezli 6139 tona. To je povećanje, recimo, u odnosu na prošlu godinu, prošle godine je bilo 5870. Ovo je na neki način dobro jer sve više domaćinstava i pravnih osoba se uključuje u sustav organiziranog prikupljanja i odvoza otpada. Na poslovima održavanja prometnih javnih površina, ovdje vam je popisana koliko kvadrata održavamo, ulica, nogostupa, trgova, parkirališta, održavanje zelenih površina, javnom ustanovom Komin. U 6. točki pregled financijskog poslovanja. Prihodi su u prošloj godini bili 1.132.289 maraka, a rashodi 1.119.719 maraka. Ovdje vam je u materijalnom, znači, tablica gdje su popisani svi troškovi i prihodi. Glavni prihodi nam dolaze naravno od prikupljanja komunalnog otpada, dio od održavanja javnih površina gdje imamo ugovor sa gradom i dio od održavanja zelenih površina, tu imamo ugovor sa komunalnom. Kasnije ću još malo o rashodima. Obaveze i potraživanja. U financijskom knjigovodstvu na dan 31.12.2018. godine po popisu utvrđene su ukupne obaveze u iznosu od 902.562 marke, a ukupna potraživanja 740.079 maraka. U 2018. godini fakturirano je 1.118.131 marka, a naplaćeno 991.141 marka. Saldo nenaplaćenih potraživanja iznosi 126.990 maraka. S tim da smo mi nama platili PDV 18.500 maraka. Postotak naplate za proteklu godinu je 88%. U osvrtu direktora, znači ukupni prihodi 1.133.000, to je povećanje u odnosu na prethodnu godinu od 15.05%. Prihodi su u 2017. godini iznosili 984.000, znači prvi put smo ove godine prešli 1.000.000. Ovdje imate tablicu porasta prihoda. Za porast prihoda najviše zahvaljujemo većem angažmanu na provođenju odluke o komunalnom redu, povećanju postupka naplate računa od korisnika, a dijelom i nešto većim prihodima za održavanje zelenila i zelenih površina. Rekao sam da je prosjek naplate 88%, s tim da je kod domaćinstava to je oko 90%, što znači da većina domaćinstava ipak uredno izmiruje svoje obaveze. Rast prihoda pratio je i porast rashoda. Rashode sačinjavaju realni materijalni troškovi, troškovi zaposlenika, troškovi usluga, kao i obaveze kroz poslovanje. Izradili smo plan program rada za poduzeće za 2019. godinu, kao i plan javnih nabavki, sukladno zakonu o javnim nabavkama. Primjena ove odluke o komunalnom redu ide sporo, ali aktivnim angažmanom svih djelatnika poduzeća daje rezultate. Je teško u potpunosti provesti angažiranje lokalne uprave putem inspekcijskog nadzora. Bitno je da dakle, inzistirati na daljnjoj provedbi odluke o komunalnom redu, što u konačnosti znači uvođenje socijalnog obaveznog korištenja i plaćanja usluge prikupljanja i odvoza komunalnog otpada svih fizičkih i pravnih osoba navedenih u donesenoj odluci. Evo stoga koristim prigodu da i vas, uvaženi vijećnici, pozovem da u svojim mjestima gdje živite autoritetom svojim pomognete da se ova odluka o komunalnom redu u cijelosti provede, a sve radi
istijekom širokog kredita. Početkom 2018. godine podigli smo kredit od 400.000 maraka za koji smo dobili suglasnost nadzornog odbora i gradskog vijeća, gdje smo zatvorili obaveze prema upravi za indirektno oporezivanje u iznosu od 230.000 maraka i dobavljaču za gorivo 170.000 maraka. Ovim smo izbjegli moguće blokade računa i lakše poslovanje. Nakon provedene procedure javne nabavke, početkom svibnja 2018. godine isporučeno nam je malo univerzalno vozilo MUVO sa 4 osnovna priključka, vakuumskom čistilicom, kranskom kosilicom, snježnim plugom koji se ovih dana, sad nedavno pokazao vrlo učinkovitim i trostranim kipersandukom. Ovo je vozilo financirano sredstva Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i zaštite okoliša Županije Zapadne Hercegovačke, te im ovim putem zahvaljujemo, zatim grada Širokog Brijega i gospodinu gradonačelniku zahvaljujemo što nas je podupro ovdje, kao i u vlastitim sredstvima. Vozilo se pokazalo vrlo učinkovito i to je vidljivo svakodnevno na našim ulicama. Također u 2018. godini, a nakon provedene natječajne procedure, nabavili smo 45 kontejnera od 1100 litara, 10 kontejnera od 4 metra kubna i 100 kanti od 120 litara. Sredstva su također osigurana u Ministarstvu prostornog uređenja, graditeljstva i zaštite okoliša i grada Širokog Brijega kao i dijela vlastnih sredstava. Ova oprema je bila nužna za funkcioniranje poduzeća, zamjenu dotrajalih kontejnera i drugo. Krajem 2018. godine aplicirali smo na natječaj Fonda za zaštitu okoliša Federacije sa projektom Znanjem do odgovornog gospodarenja otpadom, od vrtića do odrasle dobi. Očekujemo pozitivan odgovor Fonda za zaštitu okoliša kao ovaj projekat, a koji bismo realizirali tijekom 2019. godine. Ovo izvješće je dakle prezentirano nadzornom odboru i isto je prihvaćeno na 20. sjednici održane 11.3.2019. godine. I evo u zaključku, žurno je potrebno osigurati lokaciju za poduzeće gdje bi se izgradila garaža za održavanje i popravke vozila, to nam je puna voda, puna novca na popravke vozila, kao i parkirnica vozila. Također na toj lokaciji treba izgraditi prostorije za upravu poduzeća jer trenutne nisu u našem vlasništvu, a imamo i veće potrebe za isti. Na istoj lokaciji treba planirati reciklažni centar sa pretovarnom stanicom. Time bi osigurali manje troškove transporta i deponiranja otpada na regionalnu deponiju i mogućnost selektiranja otpada. Vezano za izvješće javnog komunalnog poduzeća Čistoća, mogla bih dodatna pojašnjenja sljedećih stavki. U 2017. godini na užem području grada Širokog Brijega evidentirana su 2162 korisnika usluga poduzeća Čistoća, a u 2018. godini 1770 korisnika. Jel to znači da 392 kućanstva u užem području grada više ne naplaćuju odvoz komunalnog otpada? Zatim, u 2018. godini u odnosu na 2017. povećali ste prihode za 148.176 maraka, a isto tako ste povećali rashode za 143.655 maraka. Iz rashoda je posebno zanimljivo povećanje materijalnih troškova u 2018. godini u odnosu na 2017. za oko 44.330 maraka, a ostale troškove poslovanja ste u 2018. godini povećali za oko 46.900 maraka. Primjerice, u 2018. godini za troškove rezervnih dijelova i popravka vozila ste potrošili oko 30.000 maraka više, za sitni inventar oko 6.000 maraka više, troškovi reprezentacije za oko 1.500 maraka više i tako dalje. Kada svemu ovome dodamo podatak da ste broj korisnika usluga vašeg poduzeća u 2018. godini u odnosu na 2017. povećali samo za 19 korisnika
upitno je koliko su navedeni rashodi opravdani. Također ovdje je bitno istaknuti neuspješnu provedbu odluke o komunalnom redu, jer samo oko 50% kućanstva u Širokom Brijegu koristi usluge poduzeća Čistoća. Znači oko 6000 tona komunalnog otpada se godišnje nekontrolirano baca po divljim deponijama u Širokom Brijegu, a koje su prijetnja za zdravlje žitelja ovoga grada. Pa i ne čudi onda imunost na novinske natpise i fotografije o kontejnerima u Ugrovači ili divljim deponijama iznad izvorišta Borka. Predlažem upravi javnog komunalnog poduzeća Čistoća da u ovoj godini sačini plan za apsolutnu primjenu odluke o komunalnom redu iz članka 84, jer ovakva selektivna primjena zakona nije dobra ni za okoliš, a i ni za žitelje grada Širokog Brijega. Hvala. Vi dostavite nama napisano pitanje i dobit ćete napisano.